Dobrodošli u vijesti CMC-a. Josipa oduševila Lisinski, novi singl Opće opasnosti, premijera spota grupe Male Hookers. Deset godina prošla od izlaska albuma Dnevnik jedne ljubavi. Točno su 22 godine prošle od kako nas je napustio Karlo Metikoš. Dovoljno je razloga da upravo Josipa Lisac, u pratnji Gojka Tomljanovića, Josipa Graha, Borne Šercara i Davora Črnigoja, održi 2,5-satni koncert u rasprodanoj dvorani Lisinski. Pa predivno ploče, prekrasne pjesme. Divan, genijalni Karlo Metikoš. Genijalni ljudi Ivica Krajač. Brane Živković, prekrasni glazbenici. Album koji slavi svoju obljetnicu, koji je samostalan, koji je aktualan dan danas. Zaista sam ponosna. Osim dobro poznatih pjesama, Josipa je otpjevala i neke skladbe koje nisu bile na koncertnom programu već desetljećima. Na pozornici joj se međutim pridružila i riječka grupa Kvazar, s kojom je nedavno snimila pjesmu Ljubav. Ja sam ljubitelj jednog dijela njezinog repertoara. Volim njezinu ekspresiju i općenito volim pjevače koji odlaze u neke nepoznate prostore i vole eksperimentirati, ne vole se ponavljati. Samim time mislim da je Josipa utjelovljenje tako nečega. I kad sam radio pjevanje za Josipu, pustio sam dovoljno prostora i vokalno se nisam htio da to ispadne nekako nadmetanje, već da bude to vrlo s jednom dozom, kako da kažem, ravnopravnosti i da se nadopunjujemo i mislim da se dobar posao napravi. Josip je prije kraja koncerta u ime Croatia Records uručeno i posebno priznanje za izniman doprinos glazbi. Naime, upravo je u toj diskografskoj kući Josipa Lisac objavila prvi album, a Dnevnik jedne ljubavi ove godine obnovljen na vinilu. Inače, Josipa će na istom mjestu nastupiti u petak 13. prosinca. Kako ti se svidio koncert? Ma sjajno, sjajno. Josipa sjajno pjeva, uvijek sjajno pjeva. Koja je njezina možda najdražu pjesma? Nemam najdražu pjesmu, ali ono što je zapravo mi jako drago, bile su neke pjesme netaknute i to mi je zapravo ono što mi je najdraže. Izvanredno, fascinantno. Je li ovo prvi put da ste na koncertu Josipa? Na ovakvom jesam, a inače sam ljubitelj Lisica od mladih dana. Vam bilo lijepo, jeste živi? Oduševljeni smo. Ne znam vam ja o tome tak pričat, kak je to lijepo u stvari. Zavište ste zapravo ovoga. Ne, još vas emocije. Definitivno. Prekrasno. Jel vam ovo prvi put da ste na koncertu Josipa Lisac? Ne. Kad god imam priliku, tu smo. Odlično. Super, odlično. Jel vam ovo prvi put da ste na koncertu Josipa Lisac? Da, ovo je sad prvi put da smo bili kod nje. Ali super je, kaj, budemo drugi put išli opet. U velikom je pogonu Zagrebačke tvornice do četvrtka navečer otvoren outlet s više od 15.000 naslova svih žanrova i formata. Ako niste znali, svaki dan u 18 sati počinje aukcija Deluxe box setova. Početna cijena iznosit će 1 kunu, a u ponudi su atraktivna deluxe izdanja Beatlesa, Rolling Stonesa, Nirvane, Johna Coltrane'a i drugih. Opće opasnost ima novi singl Tragovi.
Odmah se može primijetiti da se bend nakon nekoliko iznimno uspješnih laganica vratio žestokom zvuku koji je obilježio početak rada benda. Single je najava novog albuma. Pokazalo se i sa prošlim albumom da ipak bolja priča pusti single jedan van za drugim u nekom vremenskom periodu, jer tad ljudi zasigurno čuju tu pjesmu. Problem ovoga bi danas bio, kako gledam, da se sad složi album cijeli, mada smo svakako planiramo i mi smo u studiju. Album se radi, album se priprema i to treba biti isto vrlo brzo završeno sve. Ali ovoga, bojim se onog trenutka kad je album vani i pjesma koja će donijeti album, one ostale pjesme na albumu brzo prolaze, jer dolaze novi albumi, dolazi, znači jednostavno industrija funkcionira tako da stalno ima nešto novo. E, probali smo sa diskografom u razgovorima i možda interesantnija opcija pustiti single, najaviti priču. E sad oni će se naći na albumu, da, danas, sutra, ali ovoga, sa singlom ti zakuvac, upozna se pjesma, to je jako bitno. Pri kraju vijesti dvije premijere, grupa Male Hookers pa Begini. Koliko puta on skrenuo iz puta i ga...
previše suze svoje mala, previše si vjerovala. Napala me sleđa, pa me još i vrijeđa. Kaže mi da nisam neki kavalir. Samo nek me vrijeđa, mene to ne smeta. Smeta me što nisam njezin odabir. Vidim je u gradu kao nekad, meni drugom daje nadu. Čudna noć, ona opet gradom s drugim šeće, a vidim da se još za mnom okreće. Napala me sleđa, pa me još i vrijeđa. Kaže mi da nisam neki kavalir. Samo nek me vrijeđa, mene to ne smeta. Smeta me što nisam njezin odabir. Napala me sleđa, pa me još i vrijeđa. Kaže mi da nisam neki kavalir. Samo nek me vrijeđa, mene to ne smeta. Smeta me što nisam njezin odabir. Svaki dan bi ona drugog svojim zvala. Samo da me opet napravi još ludim. Znam ja dobro da je takva, pa se i ne čudim. Napala me sleđa, pa me još i vrijeđa. Kaže mi da nisam neki kavalir. Samo nek me vrijeđa, mene to ne smeta. Smeta me što nisam njezin odabir. Napala me sleđa, pa me još i vrijeđa. Kaže mi da nisam neki kavalir. Samo nek me vrijeđa, mene to ne smeta. Smeta me što nisam njezin odabir. Napala me sleđa, pa me još i vrijeđa. Kaže mi da nisam neki kavalir. Samo nek me vrijeđa, mene to ne smeta. Smeta me što nisam njezin odabir. Napala me sleđa, pa me još i vrijeđa. Kaže mi da nisam neki kavalir. Samo nek me vrijeđa, mene to ne smeta. Smeta me što nisam njezin odabir.